da neće nikad izaći iz mode. On je prvi put napravljen nekih 90-ih i do dan danas je ostao maksimalno popularan i uvijek će biti. Uvijek će biti popularan zato što odlično radi. Odlično puni vaše mišiće koji izgledaju veće, oni su snažniji čim su i veći. Brže se oporavljate od treninga, što znači da će već idući trening opet biti snažan. U pravilu se uvijek veže uz nekakav šećer koji mu pomaže da lakše dođe u mišićnu stanicu i može se koristiti na dva različita načina. Ili sa punjenjem, gdje se 5 do 7 dana uzima povećano, znači nekih 20-25 grama dnevno, što ujutro, što prije, odnosno poslije treninga, ili neograničeno dugo, ali samo nakon treninga. Ova prva varijanta sa punjenjem daje jače rezultate, međutim nakon nekih ukupno 5 tjedana morate malo prekinuti sa korištenjem, se tijelo navikne na njega, pa možete opet napraviti neku kuru s kreatinom nakon 4 tjedna pauze. Ne postoji nešto što je ovako legalno, a dobro za napredak i za vaše mišiće. U nekim zemljama je čak i zabranjeno koliko dobro radi. Nemojte propustiti u svojoj sportskoj karijeri probati ovaj proizvod.